inicijativu da se pripremi Zakon o stambenom potrošačkom kreditiranju i taj zakon je trebao biti donijet najkasnije 21. ožujka 2016. godine. Do dana današnjeg taj zakon nije donesen, on je pripremljen, ali još uvijek nismo niti raspravljali o njemu i zbog toga je Europska komisija prijavila Republiku Hrvatsku sudu EU-a i vjerojatno će zbog toga sud EU-a Republici Hrvatskoj oderati kaznu. Ali nije samo to u pitanju, nego zbog toga što toga zakona nema, naši građani su u diskriminirajućoj poziciji u odnosu na ostale građane EU, koji mogu stambene potrošačke kreditiranje dizati po puno povoljnijim uvjetima nego što to mogu građani Republike Hrvatske. To je jedna stvar. Druga stvar, mi ovdje još uvijek nismo riješili neke probleme koje možemo riješiti, koje moramo riješiti, pa je zbog toga Udruga Franak uputila pitanja Hrvatskoj demokratskoj zajednici, MOST-u i SDP-u kao najrelevantnijim faktorima u ovom Saboru. I ta pitanja su sljedeća. Prvo pitanje je hoće li te stranke pripremiti, odnosno podržati zakon kojim se rješava problem početnih fiksnih kamatnih marži u svim kreditima u kojima te marže nisu ugovorene. Podsjećam da su i HDZ i MOST i SDP dali obećanja još krajem 2015. godine da će taj problem biti riješen jer je on pravno utemeljen i nema nikakvih zapreka da se to riješi. To obećanje još uvijek vlast nije ispunila, a vidimo vlast se sad i klima i ne znam kada će to biti riješeno. Drugo pitanje koje je Udruga Franak postavila ovim trima strankama jest hoće li riješiti problem stranih zadruga koje su nezakonito ugovarale kredite u Republici Hrvatskoj jer nisu imale licencu za ugovaranje tih kredita. I treće pitanje je hoće li ove tri stranke pripremiti, odnosno podržati zakon kojim će se omogućiti hrvatskim građanima da na temelju kolektivne sudske presude dobiju svoje preplaćene iznose kamata od banaka zajedno sa zateznim pripadajućim kamatama. Odgovore na pitanja Udruga Franak očekuje najkasnije do 16. svibnja 2017. godine. Po Ustavu Republike Hrvatske vi svi morate odgovoriti na ta pitanja. Članak 46. Ustava Republike Hrvatske kaže da svatko ima pravo podnositi predstavke i dobiti odgovor na te predstavke od onih koji su bitni faktori u Republici Hrvatskoj, a stranke to svakako jesu. I Udruga Franak će obavijestiti javnost o odgovorima stranaka na ta pitanja. Smatrat će se da oni koji ne odgovore na ta pitanja odgovaraju sa neću i smatrat će se da oni koji ne odgovore na ta pitanja ne poštuju Ustav Republike Hrvatske. O tome će javnost biti informirana. Udruga Franak neće nikoga podržati na ovim sljedećim lokalnim izborima, ali Udruga Franak će obavijestiti javnost ukoliko netko ne bude odgovorio na pitanja onako kako Udruga Franak to očekuje, u skladu sa pravom i pravdom. Udruga Franak ima 30.000 članova, a štiti prava 200.000 obitelji koje su opterećene nezakonitim i nepoštenim ugovornim odredbama o promjeni kamatnih stopa. Tako da će Udruga Franak svoje bazi članova, kojih ima 30.000, proslijediti informaciju kako su stranke odgovorile na pitanje Udruge Franak, a dodatno će i medijski obavijestiti o tome javnost. Zahvaljujem. Pardon, htio sam reći još nešto. Najnovije saznanje koje imamo danas, ulazne naknade za obradu kredita koje su nezakonite u Republici Njemačkoj, od nedavno nezakonite su i u Republici Srbiji, jer je tamo donesena prva pravomoćna presuda kojom je dosuđeno da se ulazne naknade za obradu kredita ne smiju ugovarati jer su to nepoštene ugovorne odredbe. Nadam se da je Republika Hrvatska na tome tragu i da ćemo i mi uskoro ići tim putem. Zahvaljujem. Hvala. Sljedeći klub koji je zatražio stanku je Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista. U njihovo ime govorit će zastupnik Nikola Grmoja. Izvolite. Poštovani predsjedniče, kolegice i kolege, evo kolega Aleksić, mogu odmah odgovoriti potvrdno na sva ova pitanja. Bili smo u razgovorima i mi podržavamo sve te tri inicijative Udruge Franak. A sada jedna informacija koja će, ja bih rekao, uzdrmati i politički sustav ove zemlje.
pokazati da institucije o kojima toliko govorimo, za koje želimo reći da ih čuvamo, da čuvamo stabilnost u Republici Hrvatskoj, uopće ne funkcioniraju. Znači, premijer Plenković je prije nekoliko dana bio upoznat sa informacijama do kojih smo mi došli i zbog kojih smo među ostalim tražili da ministar Marić ode. Znači, i da tih informacija nema, on svakako zbog političke odgovornosti treba otići, ali ovo su informacije koje pokazuju da ministar Marić nije obavljao svoj posao, došao iz Agrokora na mjesto ministra financija i u godinu i pol od kad je on ministar financija, porezni nadzor nije ušao u Agrokor d.d., znači firmu vrijednu, koncern vrijedan 50 milijardi kuna, dok istovremeno za 3 kune viška u blagajni se teroriziraju, znači, naši ugostitelji, ljudi koji pokušavaju nešto zaraditi. Znači, u godinu i pol porezni nadzor uopće nije ušao u Agrokor, napravio dubinski porezni nadzor, analizirao PDV, dobit i sve ostalo, a možda još gora situacija i porazna po sve nas i po Hrvatsku državu, znači od 2007. godine porezni nadzor nikada nije ušao u Agrokor d.d. Znači, u koncern vrijedan 50 milijardi kuna. O kakvim institucijama pričamo, o kakvoj državi pričamo, je li ovo Republika Hrvatska za koju su se borili, ima ih ovdje branitelja i tu i ovdje u Mostu, naš Miro Bulji, evo Fred Matić, ostali ljudi, je li to Hrvatska za kakvu su se borili, Hrvatska koja je gazdin feud, u kojoj porezna uprava, porezni nadzor ne želi ući, znači, u Agrokor d.d., a ministar financija to zna, ne daje nikakav nalog, a onda premijer koji je upoznat s tim štiti ministra Marića, smjenjuje 3 ministra koji rade svoj posao, govori o nekakvoj kolegijalnosti. O kakvoj kolegijalnosti mi tu pričamo? O kakvoj se kolegijalnosti može pričati? Mi kao zastupnici i ministri odgovaraju narodu i ovoj državi i trebaju štititi institucije ove države, trebaju štititi zakonitost. Premijer treba štititi zakonitost, a on je odlučio štititi ministra, znači, za vrijeme kojega u godinu i pol dana porezni nadzor nije ušao u Agrokor d.d. Osim toga, podsjetit ću vas, ministar Marić je izjavio, nisu uočeni nikakvi pojavni oblici koji bi ukazivali na nekakvo izvanredno stanje, situacije koje su neobičajene, odnosno da sežu u sferu toga da treba alarmantno djelovati. I dogodi nam se najveća financijska kriza u povijesti Republike Hrvatske. Osim toga, porezna uprava je odbijala dati informacije o tome koliki je porezni dug Agrokora. A sada znamo zašto. Oni nisu znali koliki je porezni dug, vjerojatno. Jer nisu ušli u Agrokor d.d. I premijer je odlučio štititi gazdu, odlučio je štititi, znači, ministra financija, odlučio je smijeniti 3 ministra koji rade svoj posao i on priča o nekakvoj kolegijalnosti. Pa čemu glasovanje na vladi? Mi smo odgovorni narodu, odgovorni smo ovoj državi, odgovorni smo institucijama. I vrlo rado će naši ministri napustiti ministarstva kada ovdje bude 76 ruku za smjenu i predsjednika Sabora i tih ministara. Ne želimo držati državu u nekakvoj pat poziciji, ali sigurno nećemo dopustiti da bez nove većine i bez novih ministara premijer ugrožava stabilnost Republike Hrvatske, štiteći one koji su proizveli ovu aferu, koji nisu radili svoj posao, dok istovremeno, ponavljam, za 3 kune viška u blagajni se naše ljude terorizira. To pokazuje kako su ove institucije u Republici Hrvatskoj radile svoj posao. Ja znam da mi smetamo, ali smetat ćemo i borit ćemo se za građane. Hvala. Molio bih saborske zastupnike. Klub zastupnika SDP-a također se javio za stanku. U njihovo ime govorit će zastupnik Goran Maras. Gordan Maras, ispričam. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Hrvatska javnost, hrvatski građani moraju znati jednu činjenicu koja je svima jasna, osim izgleda premijeru Plenkoviću,
a to je da u ovom trenutku Hrvatska nema parlamentarne većine. Gospodin Plenković umjesto da pokaže 76 glasova zastupnika u Hrvatskom saboru se ponaša na jedan način nedostojan premijera. Govori pokazat ću vam, sutra ćete vidjeti, imat ćemo sigurno, a u biti je nema. Da li vas to podsjeća možda na situaciju od prije 6-7 mjeseci kada je Karamarko također govorio imamo većinu, sutra ćemo vam je pokazati i na kraju te većine nije bilo. Znači pozivamo ovdje na odgovornost gospodina Plenkovića da pokaže većinu koju ima u Hrvatskom saboru ili da odstupi i da ostavku. Ukoliko ne bude odgovoran, pozivamo predsjednika Hrvatskog sabora da što prije sazove raspravu o ministru financija Zdravku Mariću kako bi se pokazalo da HDZ i premijer Plenković nemaju većinu u Republici Hrvatskoj i da nisu nelegalni ovi ministri koji su tamo, nego je nelegalan on. On kao premijer Republike Hrvatske nema većine u Hrvatskom saboru. I to je vrlo jasna situacija koju moramo što prije razriješiti. Drago mi je da su gospoda iz MOST-a konačno uvidjeli ono što smo mi ukazivali prije nekoliko mjeseci. Da se sve ovo radi zbog jedne firme, zbog jednog uskog interesnog kruga ljudi koji seže u 90-te. Ti ljudi upravljaju Hrvatskom od vremena privatizacije, odnosno upravljali su Hrvatskom od vremena privatizacije, jedino u dva mandata vlade SDP-a su imali određenu kontrolu i nisu mogli raditi šta hoće. Ovo što je rekao predstavnik MOST-a u zadnjih godinu i pol dana, kao da se izvršni direktor Agrokora preselio da radi kao izvršni direktor u vladu Agrokora.